Puno toga smo napravili u protekle 4 godine. Napravili smo ono što smo obećali i započeli projekte koji će izmijeniti lice Pule. Na neki način počeli smo graditi čvrste temelje bolje budućnosti Pule. Ako bih morao izdvojiti nešto konkretno, rekao bih da smo ipak najviše učinili za našu djecu. I sad se naježim kad se sjetim tog nedjeljnog jutra iz garišta škole na Velom Vrhu. Prva stvar koju sam pomislio bila je: kako možemo djeci najbrže osigurati novu školsku zgradu? I napravili smo je. Izgradili smo novu školu na Velom Vrhu, najmoderniju u Hrvatskoj. Osim toga, proširili smo školu na Verudi, Šijani i izgradili još 2 nova dječja vrtića. Sad nam ostaje još sveučilišni kampus. Sretan sam što se taj kampus konačno gradi. Druga velika stvar koju smo snažno pogurali prema cilju je promet. Izgrađena je kompletno nova zaobilaznica Peličeti Pomer, a privremenim kružnim tokovima protočnost prometa osjetno se popravila. S druge strane, nakon 20 godina borbe s hrvatskim cestama, konačno ćemo otvoriti veliki kružni tok u Šijani i sad smo stvarno korak do cilja. Nova pulska bolnica već se odavno trebala početi graditi. To svi znamo. Za taj projekt se borimo rukama i nogama već 10 godina. Nacrti su tu. Sve je spremno da se počne graditi. I naravno da nisam zadovoljan što još ne vidim bagere. Ljuti me sve to, ali neću gledati unazad. Sad su papiri riješeni. Državna administracija je konačno, nadam se, zadovoljna i izgradnja naprosto mora krenuti. U ove 4 godine bilo je odluka koje nije bilo lako donijeti. Kad sam odlučio da krećemo u projekt uređenja Pulske rive, prvo sam pomislio: morat ćemo rivu zatvoriti za promet. Znam što to znači ljudima. Gužve, raskopani grad, nervoza. I onda sam si postavio jedno logično pitanje. Zašto nitko nikada nije išao kopati rivu? Uvijek su se radile neke studije, pa studija na studiju. Međutim, nitko nikada nije krenuo kopati. Mislim da se nitko nije usudio. Do sad. Dobro, Boris, kad će to biti gotovo? Biće, brzo! Da bi uopće počeli razmišljati o vraćanju Pule moru, trebalo je prvo riješiti pitanje kanalizacije. To smo najavili prije 4 godine i to smo napravili. Sad kad smo korak do cilja, kad vidim da će taj zaljev biti čist i da će Pula dobiti svoju mediteransku šetnicu uz more, onda znam da sam donio ispravnu odluku. Kad se navečer vraćam kući s posla i gledam taj osvjetljeni stadion, i tu ne mislim na centralni teren, nego prije svega na pomoćne terene koje koriste djeca i rekreativci. Znam da je to bila dobra odluka. Taj stadion se gradio punih 25 godina, ali mi smo ga konačno dovršili. Znaš da sam si taj dan kad smo ga otvorili pomislio: Boris, ti niti jedan projekt nećeš ostaviti nedovršen. Što si započeo, to ćeš i dovršiti. Tako i s bazenom. Puležani već preko 30 godina maštaju o zatvorenom gradskom bazenu i konačno je došao dan kad ćemo ga, nakon silnih birokratskih peripetija, i napraviti. Pula će dobiti bazen. Ima još jedna bitna stvar. Kultura. Kažu mi, Pula je preko zime na kulturnoj infuziji. Znam. To je jedna od stvari oko koje ima još jako puno posla. Ali ipak smo zagrabili naprijed. U grad smo privukli velike svjetske festivale poput Outlooka, koji po sezoni u Pulu privlače veliki broj stranih turista i stalno radimo na tome da Pula bude još življa. U sljedeće 4 godine čeka nas još jako puno posla, ali 2017. Pula će sasvim sigurno biti još bolji i još ljepši grad. Još korak do cilja. Boris Miletić, pulski gradonačelnik. Il tuo sindaco.